kratko još jednom ponovio prezentaciju. Pitajte što god hoćete, evo to. Stvorili ste svih pet paketa i rekli da je to 6,8 milijardi. To je prilike 1700 eura po stanovniku ili oko puno više, bar dvostruko, po osiguraniku. Zapravo mi smo sami sebi dali 3500 eura. Zašto nismo ciljali mjere? Ciljali smo mjere itekako, zato što ja vjerujem da ste vi sigurno detaljno pratili sve pakete mjera, pa i ovo i danas. Pa ste onda mogli vidjeti kako su ove mjere usmjerene na umirovljenike, kako su usmjerene na ugrožene kupce energenata, kako su usmjerene na naše obitelji sa djecom koji primaju dječji doplatak, pa ste vidjeli kako su usmjerene na sve one koji su socijalno ugroženi, vidjeli ste da su usmjerene na nezaposlene, vidjeli ste da su usmjerene na hrvatske branitelje, na civilne stradalnike Domovinskog rata. Ali isto tako ste mogli vidjeti da su mjere, kada je riječ o subvencijama cijene struje pa i cijene plina koje su godišnjeg karaktera, usmjerene na građane, usmjerene su na gospodarstvo, usmjerene su na sve institucije. Meni je možda, ja ću drugi put, ako bude više prigode za ovakve nove velike pakete, da neko od vas malo s nama sjedi kada se konzultiramo sa onima na koje se ove mjere odnose. Kada govorite sa županima, kada govorite sa gradonačelnicima, kada govorite sa načelnicima, kada govorite sa obrtnicima, poljoprivrednicima, gospodarstvenicima, kad govorite s predstavnicima sindikata i poslodavaca, onda vidite kako ljudi koji će imati koristi od ovih mjera, imaju ih praktički sada već skoro 3 godine, gledaju na angažman države u pogledu intervencionizma u okviru šire politike i na razini Hrvatske i na razini Europske unije, da se premoste posljedice energetske krize, podsjećam, uzrokovane ruskom agresijom na Ukrajinu i njihovim refleksijama. Dakle, ovo su mjere koje vlada predlaže, a svi oni na koje se odnose imaju o tome dobro mišljenje, ali ono što je još važnije, ovo su mjere koje Hrvatska može iznijeti, a istodobno ostvarivati strateške cilje. Dakle, mi smo zemlja sa investicijskim kreditnim rejtingom, mi smo zemlja u europodručju, mi smo zemlja u Schengenu, mi smo zemlja koja ima europski stabilizacijski mehanizam, zemlja koja je unaprijedila svoju, možemo reći, financijsku krvnu sliku u pogledu pogleda na nas međunarodnih ekonomskih i financijskih institucija, agencija za kreditni rejting, međunarodnih financijskih tržišta i domaćih. I s te strane su ovo mjere koje mi možemo nositi svi skupno. Dakle, nam je ona bila nešto viša nego što je bila u srpnju. Mi smo odlučili sad da je moment da napravimo još jedan napor razgovorom, dijalogom, ali i jasnim porukama političkog pritiska, ako baš hoćete, prema trgovačkim lancima, da naprave i oni napor i da i oni smanje cijene, a to znači svoje marže, svoje dobiti i tako dalje, i idu u korist građana, a pritom smo odlučili zamrznuti cijenu ovih proizvoda koji, kao što vidite, su i prehrambeni proizvodi, ali neki drugi proizvodi koje ljudi moraju konzumirati. Morate kupiti pastu za zube, morate kupiti šampon, morate kupiti toalet, morate kupiti higijenske potrepštine, ovisno što treba, i na taj način mislim da smo probrali proizvode koji se kupuju i koji se konzumiraju često. Dakle, to je bio kriterij. Nije bio ni bio kriterij nekih bezveznih proizvoda, samo da ih je 30, nego smo nastojali se fokusirati na ono što mislimo da je primjereno, a najave velikih trgovačkih lanaca da će oni smanjivati sami i po 300 proizvoda do kraja godine, neki od njih i 1000, pokazuju da idemo u dobrom smjeru. I zato bi se ove mjere, kada ih gledate zajedno, trebale utjecati na smanjivanje stope inflacije. Čak i vaših nekih kolega koji kao da rade za ove oporbenjake koji ili neće u europodručje ili nisu pridonijeli i tvrdi da su mirovine manje u prosjeku odnosno na prosječnu plaću. Sve neistina, dakle hrpetina neistina u medijskom prostoru, ne bi li eventualno stvorili neku sliku da situacija nije dobra. Dakle, ovaj pritisak dolazi u momentu kad smo ocijenili da nam je prvi mjesec inflacija veća nego što je bila mjesec prije. Dakle, dolazi u pravom trenutku. Da li je neko temeljem svojih ekonomskih kalkulacija mogao imati povoljnije
cijene, to pitanje morate onda staviti pritisak i teret u vremenu slobodnog tržišta, a mi jesmo u vrijeme tržišne ekonomije, da te aktere ne nužno na vladu. Vlada je tu da ispravlja, da pomaže, da korigira i da radi pritisak. Ali nije vlada tu da derogira sve moguće temelje slobodnog tržišta. Dobro, logično je da...